ali ja ću samo ovako da pročitam, pošto nisam stručan, ali često puta mi koji nismo stručni imamo privilegiju i pravo da diskutujemo, komentarišemo da li nam se nešto sviđa ili ne sviđa. Voleli bi da od onih koji su stručni, nekako barem ono što nas okružuje, nam se učini potaman i za ovo gde se krećemo, gde živimo i kako se dešava ovo što se zove svakodnevni život. Ja ću da vam kažem ovako. Kaže, u subotu 25. marta sa početkom u 18 časova u prostoru Muzeja primenjene umetnosti realizirat će se primopredaja saradnje 44. i 45. salona arhitekture između udruženja ŽAD, Ženska arhitektonsko društvo, i ASAP, Asocijacija srpskih arhitektonskih praksi. Da, ako me sad pitate koliko ja znam o ovome i koja su ovo udruženja, stvarno ne znam, ali sam rad da saznam i upravo s toga su tu i moji gosti, Bilja i Danilo. Dobar dan, dobrodošli, jeste dobri. Ali stvarno vas pitam, jeste dobro? Dobro, a vi? A ja nikad bolje. Ne zbog toga što ste sad samo vi došli, nego vi ste mi poslednji gosti u emisiji. Jel imate ponekad tu ideju da kad posao privedete kraju, onda je sve dobro? Ne nekad, nego gotovo uvek. Onda se mi u potpunosti razumemo. Pa u potpunosti. Dobro. Direktorka Muzeja primenjene umetnosti, Danilo je arhitekta, je li tako? E, ajte sad ovo što ja nisam znao. Kaže, u subotu, 25. se dešava primopredaja 44. i 45. salona arhitekture između Žensko arhitektonsko društvo i Asocijacija srpskih arhitektonskih praksi. Šta to znači? Pa to znači onako jednu vrlo interesantnu priču da ispričamo. Znači, od 1974. godine u Muzeju primenjene umetnosti realizuje se salon arhitekture koji praktično prati arhitektonska kretanja, odnosno oblikovanje, arhitektonsko oblikovanje na teritoriji tada je bilo Jugoslavije, sada Republike Srbije. I u principu je revijalnog karaktera i određene kategorije nose određene nagrade i ima jedna glavna nagrada koja se naziva Grand Prix nagrada, koja se dodeljuje svake godine. Mi smo uveli jednu, da tako kažem, malo specifičnu, ne novu, ali specifičnu praksu, a to jeste da spajamo instituciju, institucionalni sektor, muzej primenjene umetnosti i civilni sektor, organizacije koje se bave praktičnim radom i teorijskim radom. Tako da prošle godine to je bilo Žensko arhitektonsko društvo, znači Muzej primenjene umetnosti je realizovao salon arhitekture 44. u saradnji sa Ženskim arhitektonskim društvom, da bismo na neki način malo aktivistički pristupili ulogama žene u arhitekturi. Samo malo da digresiramo. Da. Kako je to sad Žensko arhitektonsko društvo? Je li ima potrebe? Je li tu sad treba da se nekako akcentuje ili... Pa prošle godine smo aktivistički pristupili da se na neki način fokusira uloga žene u arhitekturi i osnovana je nagrada Jelisavete Načić, što se prvi put desilo da je osnovana nagrada žene u arhitekturi, dodeljena ženama u arhitekturi. Kad kažemo ženama, mislimo osobama koji se, arhitektkinjama, koji se bave tim sektorom. Da li sam ja poseban, imam puno prijateljica koje su arhitekte. Tako da zato mi se učinilo sad da li treba posebno, vrlo su dominantne u svojim pozicijama i kada su muškarci u pitanju, sad nisam sigurna da sam ja u pravu. Danilo, kada su muškarci u pitanju i kada je tvoja struka u pitanju, u Londonu si radio, studirao, tako, mi se često pozivamo ovde, ali ti se vrati na temu, ja hoću te pitam kao običan neko, mi se često pozivamo ovde, da ovde kod nas niti postoji red, niti postoji pravilo i da nekako, barem to što se zove neki arhitektonski pristup gradu, ulici, sredini i tako dalje, kao da neko niti planira, niti ima neki cilj i ideju. Pa daleko je od toga da niko ne planira i da nema ideje. Apsolutno. Mi smo jako dobri inače u planiranju i generalno smo dobri u donošenju zakona, a loši smo u sprovođenju. A, to mi je jasno. To je transparentno kroz sve segmente društva. Upravo zato Asocijacija srpskih arhitektonskih praksi je i osnovana od strane biroa arhitektonskih, sada već skoro 50 biroa je u toj asocijaciji, koji su se skupili da se praksa, struka organizuje, da se unapredi, podigne, razmeni znanje i društveno korisno deluje. I ovo je jedan od prvih i velikih projekata na koji smo se mi vrlo rado odazvali da podržimo ovu instituciju, ovu kuću arhitekture, a to je muzej koja od 1974. neguje ovaj salon. A salon je nastao upravo tako što se 8 biroa tadašnjih arhitekte u tim velikim koncernima poput Energo projektu su se udružili da pokažu jednim drugima šta radi i na čemu rade. Svoje dostignuća. Tako da ovaj salon negde pravi omaž tom početku, vraća na početak jer smo konstatovali da nemamo kontinuitet. I to je ono što nam fali i između ovog svega ostalog, ovaj događaj, susret saveta prošlogodišnjeg salona i ovogodišnjeg je simbol želje za kontinuitetom i za brisanju razlika u očavanju šta je bilo dobro prošle godine, šta ove godine i u napređenju. Tako da je ovaj susret je tekovina ovog salona. A, dobro, kada kažemo sajam arhitekture, i to ovaj sada, koji će biti od 25. Šta je to što će biti? I što ćemo... Malo pre neko spomenuo, da li sam ja to čuo samo zato što sam želeo, pa je neko da će biti i zabavno, da će biti interesantno, da će biti onako... Pa da sva čulo, onako da prosto nas nekako zaintrigiraš. Šta će biti? Pa naravno. Ja stvarno, bez obzira koliko nešto treba da bude i to na svim nivoima javnog života i kulturnog života, mislim da osim što treba nešto da bude i pametno i tako dalje, ne sme da bude hermetično i ne sme da bude, nego nekako treba da bude... Radi se na tome, užurbano i vrlo vredno se radi na tome. Pa biće predstavljeno prvo 61 rad iz kategorija koji su prošli selekciju, a napomenuću i koje su bili članovi žirija, jer imamo međunarodni žiri ove godine, to možda mogu i sad da prvo to kažem. Može. Prosto zato što je od 254 prijavljena rada, 61 prošao selekciju i 24 studentska rada, a recimo predsednik žirija nam je Werner Sobek, profesor dr. Werner Sobek. Pored toga, pored njega i pored drugih gostiju, među kojima bi ih istakla i doktora arhitekture Marijanu Radović, koja u Milanu godinama stvara u svom studiju M2 Atelier, zatim Aleksandra Zeljića iz Čikaga, odnosno svuda, ali je u Čikagu sada, i naravno naši eminentni stručnjaci, među kojima je doktor Dubravka Đukanović, koja je i direktorka Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture, profesor dr. Marija Maruna, koja je redovni profesor na Arhitektonskom fakultetu, prošlogodišnja dobitnica Grand Prix nagrade, Ljubica Arsić, prošlogodišnja dobitnica Grand Prix nagrade, i dr. Ljiljana Blagojević, koja je, ona je ranije bila profesorka, ali sad više nije, ali jeste predavala na Arhitektonskom fakultetu. Taj žiri stručnjaka, eminentnih međunarodnih stručnjaka. Odabrali su 61 projekat koji će biti revijalno predstavljen na izložbi u Muzeju primenjene umetnosti. Projekti su rađeni za nešto što već postoji ili za nešto što treba da bude, ili su projektni zadaci? Ima projektnih zadataka, ima izvedenih, ima neizvedenih, ima istraživanja, ima, na primer, teorije. Ja mogu nešto da vas pitam. Jesu li ti takvi stručni ljudi, a naše nešto ovde kod nas iz okruženja, evo morat ću i vas da pitam, ali pa sam ja hteo na svoju vodenicu, mi se žalimo, stvarno i moramo, evo vi ste iz struke. Mi imamo ideju kao obični ljudi da govorimo u prilog tome, pogotovo ako živimo, na primer, na Dorćolu, pa živimo na Vračaru, pa živimo... Da tu... Da li to i taj ko je već stručan da uradi taj arhitektonski pristup, uklopi u sredinu, nekako približi, utopli, napravi da bude adekvatno? Jesu li to stručnjaci sad koji sve to rade, to što nam rade u našem okruženju? Pa rade nam, svi rade, neki su stručni, neki su manje. Apsolutno ovo o čemu govoriš smo pretočili ovaj salon. Da. I ovaj salon ima ove godine nagradu publike po prvi put. Ja dolazim da glasam. Pozivamo sve da dođu i da, kako smo rekli, izaberi arhitekturu koju želiš da živiš. Tako će svako moći da odabere od izložbenih radova pravac koji mu se najviše dopada. Još jedna bitna stvar koju si napomenuo, a to je to zelenilo, ta priroda koja je prvi put ove godine... Uveli smo kategoriju pejzažne arhitekture, upravo da nju približimo ovoj izgrađenoj arhitekturi koju živimo svaki dan, a i da se građani upoznaju sa tim šta su to novi trendovi u tom. Jednom rečju, to je jedan susret različitosti, susret dijaloga, razmene. Da li će biti nešto od postojećeg što je napravljeno u gradu, izdvojeno kao nešto što bi bilo kvalifikovano kao potencijalna stvar koja može da dobije u nagradu ove godine. Apsolutno, ja mislim da u konkurenciji ima puno izgrađenih radova. Da ne pričamo toliko unapred šta će da bude, nego pozivamo da neko dođe, da vidi šta je to, ali ima. Šta to znači samoodrživi grad? Samoodrživi grad, to najbolji primjer je Beograd. Tvoj projekat, ali tako? Šta to znači? To znači grad koji ima kapacitet da prepozna trendove i tendencije koje dolaze i da se odredi prema njima i aklimatizuje, da kažem, na određeni način kako bi održao. Jer gradovi kao što postoje, znamo već kroz teoriju i književnost, mnogi gradovi koji su nestali. I oni se jednostavno nisu, da kažem, prilagodili budućnosti i svemu tome. Upravo Beograd ima kapacitet da bude taj grad koji će preživjeti kao i sve što je preživio do sada. Da ti kažem da ima kapacitet da preživi, u to sam 100% siguran. Ali je li ima Beograd kapacitet da nekako se opet dočeka na noge i svojim izgledom podsjeti na nešto što ima ideju uređenosti, barem kada je arhitektura u pitanju? Pa uređenost je, da kažem, širok koncept. Da ćemo u Njujork, bio je uređeniji, pa onda... Pa dobro, ali evo, ja sam jednom bio na 15 dana, pa znam da svaki kvart ima jednu liniju koju prati i onda znaš gde si. Ako si u Sohu, tu si. Ako si ovdje, tu. Kod nas, ako te slučajno stave u neku ulicu, pa to čak i na neku distanciranom delu od centra, ti prosto možda se zapitaš, pa možda sam i u centru. Da. Pa eto, saloni ovog tipa, mogu ja da nastavim? Može. Ovo je priča, nije dijalog. Tako je, razmena i dijalog i ostalo. Pa to i jeste negde cilj okupljanja oko svega toga, zato što ne možemo mi sad dati neki odgovor konkretan u datom momentu na to pitanje, ali kroz kategorije koje se protežu, među kojima je, na primjer, i teorija i kritika, među kojima je urbanizam. Nije samo arhitektura kao arhitektura, pojam, to je samo jedna kategorija. Apsolutno. Ima i urbanizam. Apsolutno. I tako dalje, da sad ne nabrajam sve kategorije, vrlo su dostupne, mogu se videti i pogledati. Kad se sve to sabere, neko može da kroz teoriju da preporuči, kroz kritiku da kritikuje, a neko kroz praksu da odgovori, ne odgovori, i to je ono što saloni ovog tipa i ovakva okupljanja i pružaju, postavljaju određena pitanja i daju publici mogućnost da odgovori. Hoće moći tako neko kao ja koji dođe tamo da pita nekog stručnog i da govori ovako s puno samopouzdanja kako on ima svoje mišljenje o tome. Ali ajte da, ovaj rad o samoodrživom gradu bio među 40 najboljih u svetu, je li tako? Jeste, to je na Bijenalu u Seolu prezentovano i to je poput jedne ovakve manifestacije, ideja da se prezentuju projekti koji nude rešenja ili vizije za budućnost koje mnogi gradovi mogu da primene, pa problem koji Beograd ima, ima ga i Peking ili Taipei i tako dalje. Jeste zagušljivost. Ali evo da vas pitam stvarno, kada biste morali, sad se igramo, moramo malo i da se igramo, da bi bilo zanimljivo, sami ste pristali da dođete, da izdvojite nešto, iz onoga što je sad nama svakodnevnima ili nekog turistima vidljivo u Beogradu. Šta biste izdvojili kao jedan izuzetan arhitektonski primjerak ili pristup? Da se obiđe? Pa da. Poprvenstveno, Kalemegdan. Da, Kalemegdan. Dajte nešto što je... Nešto što je novijeg. Pa je to kompletan jedan deo, ne znam, i Dorćol ima... Mislim, ja ne znam, ja mislim da Beograd ima, što bih ja mogla da izdvojim, u svakom određenom delu, lokalu, praktično ima neki određeni deo koji bi mogao da se izdvoji, da se predstavi. Naprimer, ja živim na mestu koje se zove, to lično mogu da kažem, Lion između Vračara i Zvezdare. Kako ne znam, kod Cvetkova pijaca tu? Ispod, dobro. Zvezdara, Teatar, Lipovladi, taj deo. A onda je da nema mesta za parking nikad. Ma, pa nećemo o parkingu, to je sad saobraćaj. Ja pričam o urbanističkom uređenju, gde postoji gomila parkova, gde postoje građevine koje su praktično deo 80-ih godina koje su se gradile, ima i novih građevina, jeste, ima i novih i arhitektonskih obeležja, među kojima je i zgrada u kojoj živim. Moram da se pohvalim time. Tako da može da se izdvoji svaki deo za sebe. Dorćol ima svoj deo. Pričali smo o Dorćolu. Ima tako i Vračar, ima Dedinje. Mogu da vas pitam, vruć krompir, ali moram da vas pitam, vi ste stručni. Ovaj K, se tako zove taj distrikt dole na Dorćolu koji je zaklonio Kalemegdan. Šta vi mislite o tome? Ja nemam... Ja ne mogu da komentarišem, bio sam drugi na konkursu. Ne, ali ozbiljno. Ako se dičimo Kalemegdanom i ako nam je to kao nešto što jeste grad i to nešto što je prioritet i taj Kalemegdan i sa 25. maja od Asvuda, šta se desilo? Gde je bila tu struka? Evo, ja ću da vam kažem, taj plan po kome je to izgrađeno je star preko 20 godina. Rekli su mi, gradski arhitekta mi rekao da je to čak Britanka, pa dobro je neki i Britanka, ali evo mi Beograđani smo mislili, moje stanovište, da nije trebalo da bude toliko veliki. Ja apsolutno se slažem sa tim da građani trebaju da iskažu pre nego što se nešto dogodi. A to je ona, jel da, proceduralna priča kada se planovi prezentuju, a mi to ne znamo. Da. Ja bih izdvojio upravo taj deo ispod, taj linijski park koji se trenutno gradi. Šta bi ti, kao neko ko je dobio nagradu među 40 najboljih u svetu, napravio od toga? Ja imam svoju ideju, jer tu živim, ali evo, šta? Od tog linijskog parka? Da. Pa linijski park je već isprojektovan. Šta će tu biti? Tu će vam Marko Stojčić, koji stoji iza toga rešenja, sa preko 20 mladih arhitekata, je imao ideju da napravi jedan park. Dobro. A posledično je napravio najbolji infrastrukturni projekat u Beogradu. Tada, to će biti najveća infrastrukturna žila kucavica Beograda, jer ćete moći peške od Ade Huje do Ade... Marko nam je bio gost. Ciganlije. Da. Moći ćete biciklom. Znači, moći ćete 9 km da se krećete kroz grad, da ne pređete ni jedan pešački prelaz. Znači, ćete da živite na Dorćolu, a da radite negde 6 km dalje, što je svega sat vremena pešaka. I tu uz reku. Ja tako živim već godinama. U Savu. Još samo da taj miris reke bude stalno kako treba, ali o tome, dobro, o tom potom. I volao bih da nekada u planu bilo kome, a vi ste bliži tim strukturama nego mi svakodnevni, bude u planu i da neke parkinge, neke velike gradske parkinge izgradi, jer prosto imam utisak da smo zatrpani kolima. A sa druge strane, ja mislim da će ovo promeniti način na koji živimo. Jer ako možemo peške da stignemo negde komfortno, da nas ne zapljusne neka voda od autobusa, ako možemo biciklom na rolerima, bit će manje potrebe za automobilima. Svakako parkinge treba rešavati, ali ja mislim da je ovo dobar model za kretanje kroz grad. Zašto taj Kosmaj spomenik? Imamo utisak kako prolazi neko vreme da samo te, evo i sad smo čuli ta firma koja pravi autoput, kako je spomenik samo negde skrajnulo onako bez da se pobrinulo da ga skloni na kako treba i posle se prema tome ophodila kao prema đubretu, što nekako nije mi razumljivo. Zašto spomenik na Kosmaju? Spomenik na Kosmaju je mene negde intrigirao radeći projekat za Filharmoniju u Beogradu na konkursu. I onda sam shvatio da ta dela su nadživjela svoju primarnu funkciju, to je da slave neku bol i tragediju koja se dogodila. Koji si godište? 74. Pa dobro, imaš ti i nasleđe te stare zemlje, okej. Tako da izuzetnu skulpturalnu, arhitektonsku vrednost ima sjajnu poruku, a za mene u tom trenutku imala inspiraciju da rešim konstrukciju objekta i od tada sam shvatio da ti objekti su ostvarili svoju misiju, žive dalje od onoga što predstavljaju. Da. 25. 25. je primopredaja, ali ono na što bi ja pozvala, to je svečano otvaranje 28. u 18 časova u 6 sati u Muzeju primenjene umetnosti na poznatoj adresi Vuka Karadžića 18, za svaki slučaj da kažem, na poznatoj adresi, i da kažem da ćemo ceo jedan mesec posvetiti. Inače, Muzej primenjene umetnosti ove godine 5 meseci posvećuje arhitekturi. Imali smo izložbu Borisa Podreke, profesora Borisa Podreke, sad imamo salon arhitekture i i radimo Bijenale arhitekture u Veneciji. Znači, posvećujemo se poprilično 5 meseci arhitekturi, mesec dana kroz salon arhitekture. Posle otvaranja ćemo imati vrlo sadržajan prateći program, odnosno program, ne prateći, nego program, panele, predavanja, i vrlo smo obraćali pažnju da budu i tematski interesantni i različitim generacijama publike. I ono što bih napomenula, da ove godine imamo jedan mali presedan, da dodela nagrada neće se desiti na otvaranju, baš zbog toga da bismo predstavili prvo revijalni odnos prema arhitekturi, da vidimo šta se stvara, a 25. aprila u Jugoslovenskoj kinoteci će da bude organizovana svečanost dodele nagrada. To je ono što se u svetu marketinga zove teasing. Pa možda. I predavanje profesora doktora Wernera Sobeka, koji dolazi u Beograd tog dana da održi predavanje isto u Jugoslovenskoj kinoteci 25. aprila. Tako da ceo jedan mesec vrlo sadržanog, na svako 2 dana malo ćemo da vas angažujemo po tom pitanju, da mislite i vi zajedno sa nama o arhitekturi. Hvala vam puno. Inače, privilegije velikih gradova da nekad možemo da budemo u vrlo bliskoj komunikaciji sa vanrednim stvarima koje nam neko, eto, priredi. Hvala vam puno što ste došli danas kod nas u emisiju. Hvala i vam.